Ne postoji mjesto na svijetu gdje Srba Sarajeva nema. Onaj broj koji je ostao ovdje, oko 50.000 njih, zajedno sa ljudima koji su živjeli na nekim od današnjih područja istočnog Sarajeva, stvorio je istočno, a prvobitno srpsko Sarajevo. Upravo zbog ove činjenice postavljene su table sa ovim natpisom na ulazu u naš grad, poručuje gradonačelnik istočnog Sarajeva. Na 6 ulaza u grad, iz pravca Sokovca, iz pravca Trnova, gdje su urađene table na srpskom i engleskom jeziku teritorija grada istočno Sarajevo i na Lapišnici prema Palama, odnosno na Vracama, Tereksu ili prema aerodromu su urađene table grada istočno Sarajevo. Tih 50.000 ljudi zajedno sa onim domicilnim koji su živjeli na teritorijama koji nisu bili u gradu Sarajevo, ali ovdje su u blizini, je formiralo današnji grad istočno Sarajevo, odnosno srpsko Sarajevo, koji ima oko 65.000 stanovnika i u kontinuitetu raste. I ta rečenica je omaž svim ljudima koji su živjeli u Sarajevu, a danas pripadaju u istočnom Sarajevu. Danas Srba u Sarajevu nema. I to gradonačelnica treba da kaže, da izađe svojim sugrađanima da nema Srba u Sarajevu, nema ih zato što su otišli, morali da ga napuste. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić je u objavi na svojoj Facebook stranici napisala da je zbog postavljene table na kojoj piše da je istočno Sarajevo grad 150.000 Srba koji su morali napustiti Sarajevo, podnijela krivičnu prijavu tužilaštvu BiH protiv gradonačelnika istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića. Postavio je skandaloznu tablu na kojoj stoji dobrodošlica u istočno Sarajevo, grad 157.000 Srba koji su morali napustiti Sarajevo. Opet je na meti grad Sarajevo, na meti su istina i pravda. Podnijeću krivičnu prijavu sudu Bosne i Hercegovine za izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Ako ste zauzeli milimetar teritorije našeg grada, odgovarat ćete i za to. Kao nemam ja odgovor, kad su u nekim teškim vremenima naši preci mogli da trpe i da žive mnogo teže živote na ovim prostorima, moj odgovor je da ćemo uživati i to sam rekao gradonačelnici. Činjenice ostaju i to je ono što, nažalost, očigledno nju boli, a mi uživamo u tome. Izuzetno poštujemo odluke drugih da žive i rade na način koji nije u skladu sa mojim. Prema tome, nadam se da ćemo vrlo brzo, ako nismo do sada, naučiti živjeti različitosti uz poštovanje i prihvatanje drugačijeg, zaključio je gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić.